Doktor Hozo, hvala vam lijepa. Pored svog vremena i obveza u kliničko-bolničkom centru u Splitu, što ste našli nekoliko trenutaka za naše slušatelje i gledatelje, nam se lijepo predstaviti. Koliko ste godina zapravo liječnik u bolnici? Pa evo ovako, pa ja sam završio medicinu 1975. Pa računajte da sam ja de facto 40 godina u ovom poslu, bliži se mirovina. Makar po onoj MacArthurovoj da kožu boraju godine, ali dušu boraju gubitak ideala. Ja, hvala Bogu, još nisam izgubio ideale i uživam u svom poslu i mislim da ovo što se dešava kod nas sada, da imamo jedan deficit liječnika, da se to može na neki način ipak prevazići time što liječnike koji odlaze u mirovinu, treba im se dati mogućnost da rade nakon odlaska u mirovinu, jer ovoga časa u Hrvatskoj nedostaje otprilike 4000 liječnika različitog profila, a svaki dan odlaze nam liječnici. Možemo li ih zadržati, kako, na koji način i kako možete prokomentirati razinu zdravstvenog sustava u Hrvatskoj? Pazite, ima ona stara narodna, kaže, koliko para, toliko muzike. Znači, koliko se izdvaja u zdravstvo, takva će biti i razina zdravstvene zaštite. Nažalost, shodno našim ekonomskim mogućnostima u Hrvatskoj se relativno malo izdvaja za zdravstvo i zato nam zdravstvo nije na zavidnoj razini, zato su nam liste čekanja mjesecima, ako ne i godinama. Primjera radi, u Americi izdvajaju desetine tisuća dolara godišnje za osiguranika, a kod nas možda do 400 dolara. Govorim cifre onako na pamet, ali otprilike takav omjer. Dakle, naši fakulteti produciraju sada sve veći i veći broj liječnika, jer je praznina nastupila odlaskom liječnika, umirovljenjem, a novi liječnici ne dolaze onakvom brzinom kako bi trebalo. Jer ni medicina više nije atraktivan studij, zato što dugo traje, iza toga slijedi specijalizacija i čovjek je cijeli život zapravo okupiran knjigama, obrazovanjem, novim znanjima i tako. Možete li kratko organiziranost kliničko-bolničkog centra u Splitu, je li imamo vrhunsku bolnicu u našem gradu? Zaista, shodno našim mogućnostima, splitska bolnica funkcionira jako dobro s obzirom s kakvim se problema susreće. Možda ja nisam pozvana osoba da govorim o ustroju bolnice, niti možda nemam ni pravo na to, ali gledajući i komparirajući sa drugim centrima, splitska bolnica daje sve od sebe da zadovolji potrebama pučanstva. Doktore Hozo, vaš znanstveni rad je jako plodan, rekao bih, pišete knjige, stručne literature, sveučilišne udžbenike. Zapravo, kako stojite s tim? Imate li oko toga još energije, htjenja, želje? Evo ovako, upravo prošle godine mi je izašla posljednja knjiga, nije posljedna, vjerojatno će i biti još. Ali paralelno sa radom u bolnici, na klinici, ja predajem na medicinskom fakultetu i donedavno sam i vodio i katedru. Do sada sam objavio 5 udžbenika, od kojih su 4 univerzitetski udžbenici. Kako smo u Hrvatskoj, odnosno u Splitu, osnovali i fakultete medicine, naprosto studij medicine na engleskom jeziku, tako je moja pretposljednja knjiga, Propedeutika, koju sam posebnu pažnju posvetio komunikaciji između liječnika, pacijenta i tako dalje. Prevedena na engleski. Ona je prevedena na engleski. I kao takva, evo, Zagreb ima također medicinski studij. Kolega Krznarić, znači, koji vodi engleski studij medicine u Zagrebu, rekao je da je naša knjiga splitska, znači onaj koju sam osobno ja i moji kolege kao koautori objavili, ona je sad temeljni udžbenik i za engleski studij u Zagrebu. Također, knjiga Propedeutika, klinička propedeutika je temeljni udžbenik i u Mostaru, tako da mi pomalo imamo svoj brand i smatram da bi svi ostali pročelnici katedri trebali napisati svoj udžbenik koji bi onda zaštiti znak medicinskog fakulteta u Splitu. Bliži nam se 5. mjesec, blagdan našeg zaštitnika, i evo, ne znam jesu li mnogi čuli, ali mi znamo
u mediju da ste vi od strane drugog po veličini grada u Hrvatskoj predloženi i za nagradu, jednu posebnu nagradu. Možete li nam o tome nešto kazati, doktore? Pa možda je bio zaista dobar tajming, jer postoje ljudi koji su prepoznali moja stremljanja i moje ideale kojima sam težio cijeloga života. U centru moje pozornosti uvijek je bio pacijent, bolestan čovjek. I kao takav uvijek sam se posvetio bolesnom čovjeku, bolesniku, i ljudi su to prepoznali. Tako da, evo, pred odlazak u mirovinu, ta nagrada zaista, koja nije materijalna, to je diploma ili ne znam što, meni predstavlja zaista jedno priznanje koje će svakako resiti moju radnu sobu, ali i zapravo to nije priznanje samo meni. Ja mislim da u KBC u Split postoji još jako mnogo kolega koji su zaslužili to priznanje. Ovaj put sam imao sreću ili kako bih rekao, mogućnost da budem ja nominiran, i kako sam čuo zapravo da je komisija tu nagradu dodijelila meni i još jednom mom starijem kolegi koji je mirovini već 10 godina, to je primariju Stukić. Znači, ovaj put smo bili mi laureati, mm-hmm, i da će biti svečana predaja tih nagrada za Dan Svetoga Duje u Splitu. Da, znam da volite more, malo s brodom, jel? Čak i zrak volite, volite letiti, vi ste pilot, imate čudne hobi. Pa nisu čudni hobi, hobi su hobi, ono, radite ono što volite. Kako sam ja većinu svoga radnog vremena prikovan uz pacijenta, ne mogu se puno kretati, moram biti uz njih, a nakon toga kad bih htio da se odmorim, moram pisati, jeli, objavio sam dosta knjiga, radova i tako dalje, onda sam uvijek tražio nešto, neke sportove koji su dinamični, preko koji ću zapravo isprazniti taj višak energije, akumulirati snagu za nove posticaje. Tako sam uvijek volio te adrenalinske sportove, pa sam završio tečaj za pilota, pilotiran zrakoplovom. Upravo prošle godine sam sa mojim kolegom letačem Matkom Raosom letio sat vremena za Dan Svetoga Dujma sa njegovim Polikarpovom. To je zrakoplov koji je star 83 godine, koji on njegovim marom je kompletno restauriran i ima vrlo primamljive ponude da proda taj zrakoplov, ali to Matko neće učiniti. Drugo, volio sam dubinsko ronjenje i završio sam i tečaj, imam diplomu ronioca sa bocama, ronim na dubinu do 30-40 metara. Surfer sam, volim brod, imam svoj vlastiti brod i puno vremena potrošim oko njega i ljeti ga jako koristim. Skijam se, imam svoje imanje ekološko u Livnu, znači nedaleko od Splita. Bavim se i poljoprivredom. Dakle, raznovrsne aktivnosti da se na neki način potroši vrijeme, i u budućnosti kada budem umirovljenik, neću biti umirovljenik, nego ću biti penzioner, niti jedno ni drugo, nego ću se i dalje baviti. Ne. Znači, imam i svoju ordinaciju koju ću nastaviti raditi, pa dokle god mognem, jer želim uvijek ostati vezan za svoj poziv, a ovo sve ostalo, mogu reći, bit će i hobi koji će me odmoriti i u kojima ću uživati. Doktore Hoza, neka vas zdravlje prati. I evo, želimo vam još puno i ovih obrazovnih i poduhvata iz vašeg hobija. I hvala vam na razgovor. Hvala vama na pozivu.